dobrodošli u Art School. Ovo je glazbena vježba, naziva Možeš li pratiti ritam, koja razvija svijest sudionika o ritmu i glazbenim obrascima, te potiče razvoj koordinacije i tjelesne inteligencije. Jednostavne vježbe ritma, poput ove, mogu pomoći u razvoju koncentracije i pamćenja, jezičnih i matematičkih sposobnosti, te samopouzdanja i vodstva. Ova vježba sastoji se od tri glavna koraka. Nastavnik prvo objašnjava kako možemo proizvesti ritam pokretima tijela, kretanjem, i pokazuje nekoliko jednostavnih ritamskih sekvenca, na primjer pljesak dlanom o dlan, pa udarac nogom u pod. Sudionici prvo promatraju, te onda ponavljaju pokrete s nastavnikom. Nastavnik potom vodi skupinu u stvaranju kompleksne ritamske sekvencije, dodajući jedan po jedan pokret. Skupina ponavlja sekvencu nakon svakog novog dodanog pokreta. Sekvenca se može sastojati od različitih vrsta pokreta i zvukova, pljeska, udarca nogom u pod, pucketanja prstima, skokova, čučnjeva, ljuljenja trupa natrag naprijed, popratnih riječi i sl. Kako polaznici bi lakše upamtili slijed pokreta, nastavnik može paralelno imenovati svaku radnju kako se izvodi, na primjer pljesak, čučanj. Nakon uvježbavanja i proširivanja slijeda radnji, grupa polaznika samostalno mora ponoviti cijeli slijed bez pomoći nastavnika. Samostalno ponavljanje može se odraditi nakon svakih 4 do 5 novo uvedenih koraka. Naposljetku, sudionici izrađuju vlastitu ritamsku sekvencu. Nastavnik poziva različite sudionike da zauzmu čelnu ulogu i dodaju jedan pokret u sekvencu. Svaki sudionik demonstrira pokret i vodi grupu u ponavljanju proširene sekvence. U mogućoj varijaciji ove vježbe, nastavnik može uvesti pjevanje ili skandiranje koje prati pokrete tijela, promjene tempa kako bi se izrazila složenija sekvenca. Čestitamo na završetku ove vježbe. Detaljnije upute potražite u pisanom priručniku, a za više videozapisa prijavite se na web stranicu projekta Art School.